male kapi vode, sitan pijesak taj, čine silno more i te zemlje raj. I trenuci mali kada prođu tu, čine prošlost cijelu pa i vječnost svu. Male ruke mogu već poslužiti, pa i Bogu svome vjerno služiti. Dječje oči mogu bdjeti dan i noć, ljubav zna i njima dati silnu moć. Tko i malo griješi, već je grijehu rob. S grijehom se ne igraj, jer te vreba grob. Ali i malo dobro djelo ljubavi može da od smrti dušu izbavi. Zato se raduj, mladiću, za svoje mladosti i veseli se u danima svoga mladenaštva. Idi putovima svoga srca i slijedi želje svojih očiju, ali znaj da će ti za sve to suditi Bog. Propovjednik, 11. poglavlje, 9. redak. Mladi primaju silu da postanu pobjednici. Predajući se Bogu mi primamo velike prednosti, jer kad imamo slab karakter kao što ga svi imamo, mi se ujedinjujemo s onim koji je moćan da spasi. Naše će se neznanje ujediniti s beskonačnom mudrošću, naša slabost sa silom, kako bismo poput Jakova mogli postati prinčevi Bogu. Povezani s Gospodinom Bogom Izraelovim, mi ćemo imati silu odozgo koja će nas osposobiti da budemo pobjednici, a ulijevanjem božanske ljubavi mi ćemo pronaći pristup srcima ljudi. Uhvatit ćemo se čvrsto za prijestolje beskonačnog i reći: neću te pustiti dok me ne blagosloviš. Postanak 32. poglavlje, 27. redak. Imamo sigurnost da će nas On blagosloviti i učiniti blagoslovom. I to je naša svjetlost, naša radost, naša pobjeda. Kad mladi shvate kako je to kad se posjeduje Božja ljubav i revnost u srcu, oni će početi uviđati vrijednost njihovih krvlju stečenih prednosti, te će posvetiti svoje sposobnosti Bogu i težiti svim im Bogom danim silama da umnože svoje talente kako bi ih upotrijebili u službi Gospodara. Jedina sigurnost za naše mlade u ovom vremenu grijeha i kriminala je živa povezanost s Bogom. Oni moraju naučiti tražiti Boga kako bi mogli biti ispunjeni njegovim svetim duhom i djelovati shvaćajući da ih cijelo nebo promatra sa zanimanjem, spremno da im služi u opasnosti i u vrijeme potrebe. Mlade treba upozorenjima i poukama ograditi od kušnje. Treba ih naučiti kakva su ohrabrenja upućena njima u Božjoj riječi. Treba im predočiti opasnost od kretanja stazama zla. Moramo ih poučavati da primaju Božje savjete iz njegovih svetih uputa. Treba ih poučavati da zauzmu svoj stav spram zla i odluče se da ne stupaju ni na kakvu stazu na kojoj ih ne bi pratio Isus i njegovi blagoslovi ne bi počivali na njima. Kao što ova kiša natapa zemlju i sve što je na njoj te daje novi život, neka i naša srca svaki dan natapa sila Duha Svetoga i obnavlja na život u Isusu Kristu. Božji mir i blagoslov želim svima u novom danu.